Kad ti iscijeliš svoje unutrašnje dijete, kad ti iscijeliš svoje rane, traume, kad ti dobiješ odgovor na tvoj veliki zašto, tamo te vodim i dam ti rješenje, tebi će se skroz život promijeniti. Ti ćeš promijeniti sebe, tvoja ljubav koja je u tebi. Kad osvijestiš veliki zašto, kad dobiješ odgovor na tvoje pitanje, kad dobiješ to rješenje koje dolazi iz tebe, koje je za tebe, koje je tvoje, ti ćeš skroz transformirati sebi život. Tamo te vodim preko hipnoterapije. Rad s emocijama, rad s unutrašnjim djetetom, to je sve korisno. Ali kad otkriješ tvoj veliki zašto, kad osvijestiš odakle to sve dolazi, odakle je to sve krenulo, tu se ponovo rađa ljubav i ljubav te iscijeljuje. Piši mi, mogu ti pomoći.